Gospodine Opara, kao saborski zastupnik, evo, puno je zbivanja u gradu Splitu, bliži nam se i Uskrs, a potom i naš dan grada, blagdan Svetog Duje. Danas smo nazočeni na braniteljskom sajmu. Za pohvaliti je tu našu populaciju koja je branila Hrvatsku, koja se na jedan način svojim proizvodima uključuje u društveni život grada. Dobro ste rekli, pohvalni je ovaj sajam zadruga braniteljskih koji su pokazali kako se i na jedan kvalitetan način može učiniti integracija ljudi koji su pred 25 godina branili zemlju, sada sa svojim radom grade ne samo radna mjesta, nego i daju jednu pozitivnu sliku kreativnosti i jednog volonterskog segmenta koji je itekako prepoznat. Vidite, po mnoštvu ljudi koji se okupio na ovim uistinu lijepim i raskošno uređenim štandovima sa krasnim proizvodima, vidite reakciju i turista i Splićana koji su pozdravili ovaj sajam i vjerujem da će rast ovog sajma u narednim godinama biti još izraženiji. Znamo svi da je prošle godine bilo 30 izlagača, već smo sad došli na 80. Evidentno je da su ljudi pogodili i nadam se da će i gradske i županijske vlasti u narednom razdoblju još više poduprijeti ovu izvrsnu inicijativu. Uskrs, blagdan obitelji, zajedništva, kako ćete ga vi obilježiti? Isključivo je samo sa obitelji. Neka predizborne i političke aktivnosti odu u drugi plan i te kako ću se posvetiti onome kako sam funkcionirao zadnjih 50 godina. Dobro. Sa obitelji i s prijateljima. I za kraj poruka našim sugrađanima, Splićanima, ovo lijepo sunčano vrijeme. I kad nije sunce, i kad je oblačno, i kad je južina, Split nam mora biti na prvom mjestu. A kad je ovako lijepo vrijeme, onda i osmijeh koji nam sunce i ljepota grada izmami, neka ostane i duže na našim licima. Ja vjerujem da će i Split i Hrvatska krenut na bolje. Kao što su neki dijelovi Hrvatske krenuli na bolje, sada je na vrijeme i Splitu da krene na bolje.